Moda, kozmetika, trendovi, zdravlje, lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite Svijetljepote.hr. Kada govorimo o beauty tržištu Hrvatske, jednostavno je nemoguće ne spomenuti naziv tvrtke o kojoj govori ova priča. Baš tako je nemoguće bilo i da posjetitelji sajma Dani ljepote i fitnessa ne zastanu na njenom izložbenom prostoru kako bi doznali koji su trendovi i noviteti uvijek razigranih, ali i vrlo zahtjevnih segmenata, frizerstva i kozmetike. Nema sumnje, tvrtka kozmetika Phoenix već je 20 godina sinonim za profesionalnost, poslovnost, susretljivost i kvalitetne proizvode svjetski priznatih brendova. Tvrtka kozmetika Phoenix osnovana je 1997. godine i s ponosom mogu reći kako je uspješno poslovanje nastavila i druga generacija obitelji. Zastupnici smo svjetski poznatih brendova, od kojih bih istaknuo naravno Bibikos, ekskluzivnu talijansku frizersku kozmetiku za kosu, te Phoenix Beauty, opremu za frizere i kozmetičare. Prateći svjetske trendove, profesionalni tim tvrtke kozmetika Phoenix kontinuirano razvija program proizvoda u svojoj ponudi. Poznati smo po širokom asortimanu ponude i više od 10.000 artikala, od sitnog potrošnog materijala do opreme i namještaja za salone. Brojka od čak 10.000 artikala zvuči doista impresivno, zar ne? Između brojnih brendova koje zastupa tvrtka kozmetika Phoenix, istaknimo talijanski brend kozmetike za kosu Bibikos. Kreiran 1999. godine, prisutan je u 30 država diljem svijeta, a u posljednje 3 godine i na hrvatskom tržištu. Ono što brend Bibikos razlikuje od brojnih proizvoda na tržištu svakako su iznimna kvaliteta, postojanost te stalno predstavljanje noviteta, što pokazuje kako svojim poslovnim pristupom prate svjetske smjernice i trendove. Zadovoljni smo što nam suradnici frizeri svakodnevno pružaju pozitivne povratne informacije o ovome brendu. Linija kozmetike za kosu brenda Bibikos sadrži sve što je potrebno za rad profesionalnih frizera. Boje koje ne sadrže štetni amonijak, losione, maske i regeneratore za njegu, te lakove, gelove, voskove i pjene za stiliziranje. Na sajmu Dani ljepote i fitnessa predstavljeni su i noviteti. Što se tiče brenda Bibikos, novitet je Crystal Basic linija koja između ostalog sadrži sjemenke lana i namijenjena je svim generacijama. Profesionalnost i stručnost te kvalitetni proizvodi obilježje su poslovanja tvrtke kozmetika Phoenix, u što su se ponovno uvjerili i brojni posjetitelji sajma Dani ljepote i fitnessa. Na sajmu smo kao izlagači prisutni već 7. godinu za redom i svake godine posjetiteljima pripremamo brojna iznenađenja i akcijske popuste. Zadovoljni smo našim predstavljanjem na ovogodišnjem sajmu jer vrlo je važno biti prisutan i direktnim kontaktom s klijentima ostvarivati još bolje poslovne rezultate. Nema sumnje kako navedeno potvrđuje 20 godina uspješnog poslovanja. Ovdje su planovi za budućnost jasno zacrtani. Cilj nam je zadržati kvalitetu, poslovnost, različitost ponude i pristupačnost jer to je misao vodilja naše obiteljske tvrtke od osnutka. Sigurno je, iznimna energija i vrijedan rad te kvaliteta, različitost i posebnost ponude garantiraju uspješnu budućnost tvrtke kozmetika Phoenix.